Hvala vam lijepa, evo sve vas lijepo pozdravljam. Održali smo redovitu sjednicu predsjedništva nacionalnog vijeća, naših klubova, Hrvatskog sabora, Europskog parlamentu. Najprije smo, naravno, zahvalili našoj predsjednici Karlovačke županijske organizacije Nadi Murganić, njenim suradnicima na gostoprimstvu prošli tjedan u Karlovcu, gdje smo održali fizički sastanak veliki nakon dugo vremena. Ujedno smo izrazili sućut obitelji Čure Dečaka, župana Virovitičko-Podravskoga, isto tako i člana HDZ-a od najranijih dana i čovjeka koji godinama vodio i Hrvatski lovački savez, Hrvatski branitelj. Danas su na njegovom posljednjem ispraćaju i zamjenik predsjednika HDZ-a i potpredsjednik vlade Tomo Medved, ministar obrane i prvi čovjek HVIDRA-e Josip Đakić. U svakom slučaju izražavamo sućut njegove obitelji, njegovim prijateljima, njegovim suborcima. Također razgovarali smo i o nastavku brutalne ruske agresije na Ukrajinu. Osudili smo ovaj ratni zločin u Buči, blizu Kijeva u Kijevskoj oblasti, gdje vidimo smaknuća civila na jedan zvjerski način, što najoštrije osuđujemo i još jednom izražavamo i potporu i solidarnost sa Ukrajinom. Također, razgovarali smo i o sutrašnjem velikom gospodarskom sajmu koji se događa i organizira u Mostaru. Ja ću osobno sutra biti u Mostaru, u posjeti Bosni i Hercegovini, razgovarati sa dužnosnicima Bosni i Hercegovine koji će tamo biti. Nastojat ćemo produbiti razgovore koje smo imali i danas sa predstavnicima američke administracije, a nastavno na aktivnosti na europskoj razini usmjerene ka pomaganju političkim strankama u Bosni i Hercegovini, prije svega hrvatskim i bošnjačkim političkim strankama, da se postigne konsenzus u vezi sa izmjenama izbornoga zakona. Razmotrili smo isto tako i situaciju nakon izbora u Mađarskoj i Srbiji. Čestitam ovom prigodom premijeru Orbanu na objavljivoj pobjedi na četvrtom mandatu koji je dobio mađarskih građana, kao i predsjedniku Srbije Vučiću i njegovoj stranci koja je dobila ponovno većinsku potporu da formira parlamentarnu većinu, a time i vladu. S tim u vezi posebno nam je drago da je prema svim dostupnim podacima, večeras ćemo to vjerujem vidjeti službeno, u Narodnu skupštinu Srbije izabran je Tomislav Žigmanov u ime DSHV-a. To je velika i važna činjenica. On se ponovno vratio da bude zastupnik u Narodnoj skupštini, što je sigurno jako dobro za promoviranje i zaštitu hrvatskih interesa u najvišem predstavničkom tijelu Srbije. U tom pogledu dali smo snažnu potporu svoje vrijeme i njemu i Hrvatskom nacionalnom vijeću na čelu sa gospođom Jasnom Bojnić i vjerujemo da ćemo zajednički raditi na unapređenju položaja Hrvata u Srbiji. Razgovarali smo i o, naravno, ekonomskim, socijalnim temama, izvijestili smo o današnjoj kvartalnoj tematskoj sjednici Gospodarskog i socijalnog vijeća na kojoj smo raspravljali o nacionalnom programu reformi i pitanju demografske revitalizacije. Vrlo važni su bili doprinosi predstavnika sindikata, predstavnika poslodavaca, to su teme od sveopćega društvenog interesa i važno je da svi dionici i akteri u društvu daju svoj doprinos. Također, razgovarali smo i o mjerama koje je vlada poduzela u pogledu smanjivanja udara na građane kada je riječ o rastućim cijenama energenata, tako da ćemo pratiti situaciju i vidjeti ukoliko bude potrebno što sve još možemo učiniti, kao što smo i do sada činili u svakom od ovih velikih izazovnih situacija s kojima se vlada suočavala, a na potporu i našim građanima i našem gospodarstvu. To je ukratko ono što je najbitnije što se tiče rekonstrukcije. S obzirom sam imao neke druge prioritetne teme, o tome ćemo se pozabaviti u danima koji su pred nama.